odmah. Tako da je onda počeo i babo, počela i majka, počela i sestre, postapano. Sve na sevep njegov je bio, Allah je to tako odredio, ali sevepa njegovog ima da primimo islam. Ešrefova snaha se izvjesno vrijeme nakon pogibije svog supruga ponovo udala i trenutno također živi u Zenici. Ešref uspomenu na poginulog sina čuva preko unuka, kojeg često posjećuje i viđa. I Mustafa Planja, izbjeglica iz Rogatice, je u odredu izgubio sina. Ja znam da je on preselio u ime Allaha. Borio se na Allahovom putu, preselio je ovi i ja sam ponosan što je on preselio. O Allaho muđahide, čekaju te nagrade, čuješ li glas hurije? Sada kao izbjeglica živi u Zenici. Mlađi sin Muhidin mu se sprema za studij u nekoj od islamskih zemalja, a on kao noćni čuvar radi u sarajevskoj firmi hidrogradnje i tako prehranjuje familiju. I ovdje dolazim svako drugi dan. Dolazim i stopiram auta da bi mogu preživjeti i prehraniti porodicu. Težak poslijeratni život i ekonomska kriza nisu mimoišli ni bivše mudžahide. Većina njih je nezaposlena i za život se snalaze na različite načine. Evo sad na pijaci ovdje. Za 10 maraka radi i čekaj. I tako ti je. Kaže, trebali ste nam kad smo trebali, bili smo dobro, ali za Allahovu pomoć neka, mašala, bit će bolje. Nije, sve je tako, nije samo, svi smo mi tako, ali ljudi su se okrenuli od vjeri. Šta je ko tražio, dobio je. Ko je tražio, eto, mašala, nek nam Allah kabuli, da je bio samo 1 minuta na borbi na Allahovom putu, ostalo ćemo mi lako riješiti. Ovo je sve iskušenje, samo doće bolje. Tarik Balić svoju i situaciju svojih nekadašnjih suboraca vidi nešto drugačije. Dobro, znate šta je, svijet je nezadovoljan i po prirodi takav je da uvijek čovjek teži da mu je više. Najbolji je primjer, kaže, čovjeka koji teži toliko za dunjalukom je kao da pije morsku vodu. Što je više pije, sve više traži vode dok ga na kraju ne ubije. Njegov kolega Jasmin Purić iz Zenice nema nikakvih problema u radu sa jednim ortodoksnim vjernikom. Njihovi različiti pogledi na život ne bi trebali biti razlogom za nerazumijevanja i probleme na poslu. Pojedini ljudi sasvim to lijepo prihvataju dok recimo kod nekih dolazi do neke odbojnosti zbog recimo, a sad ćemo objasniti zašto. U početku osnivanja tih jedinica Al-Mudžahid bio je takozvani lažni jedinica, pa su oni ovako svašta neke stvari su radili koje nisu trebali i to je padalo na teret ovih pravi jedinica što je kaljalo njihov ugled. Sad je ostala ta nevjerica i sad na kraju se nije znalo ko je pravi Al-Mudžahid, a ko je, nazovemo ga, divlji. I razumijete u čemu je problem. Tako da je se stvorilo kod naroda neka pogrešna slika o tim ljudima. Međutim, to treba i kroz medije i kroz štampu da se ispravi ta nepravda prema tim ljudima koji nisu nikom uradili nešto zlo i šta ja znam, išli su na to da pomognu, maksimalno da pomognu i šta ja znam. Dali su veliki doprinos u borbi za oslobođenje Bosne i Hercegovine. Jednostavno bili smo samo jedna skupina u nizu tih koja je branila Bosnu, jer ne treba umanjivati ni... Dobro, treba. Nije komplet armiju i sve te jedinice, bilo je čak jedinica koje su zajedno s nama djelovali, možda bolje od nas bile u norma što se tiče ratovanja i svega, tako da su oni učili od nas, mi od njih, jednostavno to je bila ta borba za Bosnu i za Islam, gdje smo svi učestvovali, što kaže. Adnan Salkanović je bivši radnik Zeničke željezare. On također nema problema sa sredinom gdje je sa svojim vjerskim nazorima manjina. Živi u urbanom dijelu grada i zadovoljan je što je u islamu našao svoj izgubljeni identitet. U zgradi u kojem stanujem već 25 godina, tako da dosta me ljudi dobro poznaju i prije prihvatanja islama i sa svim komšijama sam bio u vrlo dobrim odnosima. Tako i sada. Normalno, svaki čovjek ima svoj pozdrav i svaki čovjek ima svoje mišljenje o islamu. Kod nekog je uranio naspavao, kod nekog je dobro jutro, kod nekog je zdravo. Tako da, normalna stvar, ako sam se ja promijenio, ne mogu očekivati od ljudi da se promijenili. Mislim da ja lično nemam nekih problema
i ne smatram da nas ljudi ne podnose ili da nas ne voli. Ne znam, da je to možda više izraženo, da puno više ljudi takvih kao ja što ima, onda bi možda to nešto i bilo. Međutim, ovako ja mislim da smo ipak jedna u ukupnoj populaciji, jel? Da smo ipak jedna manjina. Ovako razmišljaju neki od bivših zeničkih mudžahida. Za njih je življenje u džematu i oslobađanje od naslaga svog komunističkog nasljeđa. Upravo je Zenica, industrijski grad čiji je razvoj forsiran za vrijeme Titove vladavine, dobar primjer sredine u kojoj se na krajnje radikalan način sudaraju sve proturječnosti postkomunističkih država. Eskaliraju društvene devijacije u rasponu od kriminala i maloljetničke delikvencije do porasta prostitucije i narkomanije, ali jačaju i tradicionalne vjerske vrijednosti i neokonzervatizam uopće. Među vjernicima postepeno raste svijest da krivce za konflikte koji su se posljednjih godina događali uslijed ovih protivrječnosti treba tražiti i među njima samima. Dakle, možda kod određenih krugova ljudi negativan pogled na mudžahide. Ja bih objasnio na sljedeći način, uzimajući dvije činjenice u obzir. Jedna je, i ona je izuzetno važna, ona je najvažnija u stvari, to je da oni koji nešto izučavaju i nisu a priori da su oni prava slika onoga što oni uče. Možda kažem neko kad živi islam, ne mora značiti da je on pokupio svo znanje islama i da sad njegov izgled, njegov način življenja, da je to slika islama. Ne, islam je onakav kakav jest i ne zavisi od ljudi koji ga prakticiraju u potpunosti ili djelimično. Tako da je sigurno da je bilo dakle, određenih negativnosti kod ljudi, određenih i netačnih, možda i čak pogrešnih totalno postupaka od strane, da kažem, vjernika, jel, nakon i u toku samog džihada i poslije džihada. Iz više razloga, iz pogrešnog razumijevanja određenih konteksta ili zbog slabosti samih tih ljudi. Sljedbenici živog, praktičnog islama širili su se u ratu i poslije rata po gradovima i selima Srednje Bosne. U ratu je jezgro pokreta bio Odred, a danas oni djeluju preko organizacije Islamska aktivna omladina. Postoje u mnogim gradovima Bosne i uglavnom je čini mladi svijet koji svoju životnu filozofiju sve češće nalazi u vjeri. Jedna od takvih organizacija djeluje u Visokom, gradiću 30 kilometara zapadnije od Sarajeva. Znači, početkom 96. aktivna islamska omladina je počela sa radom i od tih dana pa sve do danas aktivno sam ušla u radnik organizacije i bio jedno vrijeme u Visokom, gdje sad nalazimo u prostorijama općinskog odbora Visoko, a sad u Zenici. Članovi organizacije provode dosta vremena zajedno i tu se raspravlja o vjerskim, ali i općim društvenim temama. Prilično dobro su obaviješteni o političkim, socijalnim i kulturološkim prilikama u zemlji. Uveliko se razlikujemo od današnje omladine koja šeta ulicama. Znači, omladina šeta sad sa nekim frizurama, ne znam kakvim, sa minđušama po cijelom uhu, po licu, ne znam gdje, sa nekim jaknama izrezanim, dugim, kratkim, ne znam, frizurama, kakvim sve ne. Dok s druge strane vidite omladinu koja šeta ulicom u bijeloj kapi sa bradom, fino namirisan momak, fino obučen. Znači, po tome se razlikujemo. A ovaj animozitet koji stvaraju, prvenstveno se to odražava kod naših starih muslimana koji misle da smo mi sad nešto uveli novu vjeru. Međutim, mi se pozivamo na izvor, na Kur'an i hadis, znači ponašamo se shodno poruci Kur'ana i hadisa. Sve ono
od svakog od nas ovdje što je na njemu, što je pri njemu, on ima za to dokaz da odgovori što će tebi brada, što će tebi, ne znam, ovo, što će ti ovo i tako. Asim Subašić je izbjeglica iz Višegrada, bosanskog gradića na granici Bosne i Srbije, poznatom po romanu jedinog ovdašnjeg Nobelovca Ive Andrića, na Drini ćuprije. Poput junaka Andrićevog historijskog romana, Asim i Bošnjaci iz Višegrada su prošli kroz pravu golgotu prilikom upada srbijanske vojske u grad 1992. godine. Završio je kao izbjeglica u Stuttgartu. U Bosnu se vratio kako bi se borio za svoju zemlju i svoj narod. Suborca je našao u odredu mudžahida. Čovjek inače u životu na dunjaluku traži nekakav svoj duhovni mir, duševni mir, tu nekakvu duševnu ravnotežu, rat, mir i tako dalje. Sve ono što se dešava na dunjaluku je to, dešava se. Međutim, stvar je pojedinca i onoga zbog čega čovjek živi, kako sve to da prebrodi. Ja sam konkretno vezano za sebe tražio i našao tu neku duševnu ravnotežu. Bio je rat, puno se više ratovalo, konkretno u ovoj jedinici, ali po meni to su normalne stvari. Kažem, stavljam akcenat na ovo, stvar je onoga zbog čega čovjek živi i zbog čega radi. Danas je Asim jedan od onih koji pokušavaju riješiti brojne egzistencijalne postratne probleme. Želi da se skrasi na jednom mjestu i živi od svog rada. Evo ovako, ovdje smo sad u Donjoj Vogošći. Ja inače sam živio u Visokom i na tuđem srpska kuća. Ovdje sam uzeo nešto 613 kvadrata zemljišta. Počeo sam kuću, ipak čovjek se najljepše osjeća kad zna da je nešto njegovo. Ne može čovjek lijepo se osjećati u tuđem. Kenan Bijedić je također izbjeglica iz istočne Bosne. U odred je ušao kao maloljetni mladić. Sada živi u Visokom. Studira uporedo pravo i kriminalistiku i vodi škole tekvandoa u Sarajevu i Zenici. Još od malena imao sam ljubav prema ovim borilačkim vještinama, a pogotovo kada sam prihvatio vjeri, kada sam saznao da je to pohvalno vjeri, znači biti jak u svakom pogledu. Još sam sa većim žarom prišao treninzima i u ratu sam trenirao i položio sam crni pojas da bi poslije rata nastavio kao trener da vodim i da podučavam mlađe generacije. Za njega je rat bio vrijeme u kojem je razmišljao o sebi i što mu valja činiti. Istinu je našao u islamu. On između vremena džihada i ovog današnjeg ne vidi veliku razliku. Svako vrijeme traži i ima nove zahtjeve. Nisam mogao više nijemo gledati ovo što se dešava našoj državi, na prvom mjestu našoj vjeri, pa onda našoj državi, našem narodu. A poslanik Islama Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas uči da u svakoj situaciji zauzmemo svoj osobni stav i da nam naše djelovanje ka boljem bude aktivno djelovanje. To je jedan od razloga koji me najviše natjerao da se odlučim na ovaj korak i na kraju 3. razreda napustio sam redovno školovanje i otišao u odred El Mudžahidin. A molim Allah da me učini iskrenim u ovome što govorim. Kod roditelja sam naišao na određena nerazumijevanja. Moji roditelji, kao i svi drugi roditelji, meni su željeli dobro. Međutim, ja mislim da je to djelo bilo za mene bolje. Allah zna najbolje. Međutim, Allah je dao da sam ostao živ u tom ratu i da sam pokazao roditeljima da Islam daje odgovor kako u ratu, kako treba raditi, tako i u miru. I svako vrijeme traži svoje pravilno razmišljanje o tom vremenu, o tom zbivanju, o tom vremenu. Pa kad je rat, Allah Đelešanu nas poziva da se borimo na njegovom putu, kada je mir, da tražimo znanja na njegovom putu. Direktor medrese u Travniku Ahmed Adilović puno značenje, islamsku suštinu riječi džihad objašnjava sljedećim riječima. Džihad je jedan pojam koji je teško u nekoliko riječi definirati, ali ja ću ipak pokušati ukratko. Džihad